Biračice i birači, 24. siječnja biramo predsjednika Republike. Biračka mjesta otvorena su od 7 do 19 sati. Građani, glasovanje u ime druge osobe ili dvostruko glasovanje kažnjivo je zakonom. Ukoliko nijedan od kandidata ne osvoji više od 50% glasova, ide se na drugi krug 7. veljače. I ne zaboravite, na biračko mjesto ponesite osobnu iskaznicu ili putovnicu. Vidimo se na biralištu. GONG. Građani organizirano nadgledaju glasanje.